Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Sila bi mogla dobiti otkaz nakon svog tvita. Evo izjave Faruka Turguta. Snimanje serije prekinuto je zbog potresa. Iako postoje vijesti da je serija Šerbet od brusnice počela sa snimanjem, mnoge serije još nisu počele sa snimanjem, međutim, udarna vijest koju sam dobila sve nas je šokirala. Vijest da je Sila Turkogul otpuštena. Nakon Birsen Altuntas, Omer Gedžua. Sila Turkogul dala izjavu na svom Instagram profilu, rekavši da predsjedništvo divana treba zatvoriti. Ovu vijest žestoko su kritizirali mnogi prodijanisti. Upravitelj Vrhovnog vijeća, radija i televizije, koji je osigurao smjenu Birsen Altuntas, zatražio od Faruka Turguta smjenu Sili Turkogul. Faruk Turgut je razgovarao sa izvršnim direktorom Vrhovnog vijeća radija i televizije. S tim u vezi, na dnevnom redu je sankcioniranje Show TV-a, gdje se emituje serija Šerbet od brusnice. Faruk Turgut je uvijek pokazivao korektno ponašanje u ovim stvarima. S druge strane, Faruk Turgut je jak producent koji može stajati samostalno. Možete govoriti hrabro jer niste došli ni sa čijom preporukom. Sila Turkogul ima veliku sreću što radi sa Farukom Turgutom. Veliki pozdrav.